Društvo prijatelja Biblije već 10 godina u Severinu na Kupi organizira ljetna druženja i kampove za djecu i mlade. Uz proučavanje Biblije nudi se obilje sportskih, zabavnih, kreativnih i edukativnih sadržaja s kršćanskim vrijednostima. Društvo prijatelja Biblije u Hrvatskoj je osnovano 1992. kao međunarodni ogranak organizacije Scripture Union s ciljem da crkvama reformacijske baštine pomaže u radu s djecom i mladima. Tako da smo krenuli izdavati vjeronaučni materijal za osnovnu školu, edukacije vjeroučitelja i tek kasnije 2000. godine sa kampovima. Obilježavajući 10. godišnjicu održavanja ljetnih kampova u Severinu na Kupi, u društvu ističu kako su posebno ponosni na generacije djece i mladih koji su sudjelovali u njihovim programima, a danas i sami djeluju kao volonteri u svojim crkvama. Mi usko surađujemo sa vjerskim zajednicama zato što su od tuda dolaze djeca i mladi na naše susrete, ali isto tako naša je želja da mi na neki način pomognemo tim zajednicama i pružimo im ono što je njima potrebno. Znači da pružimo mjesto gdje će djece mladih tih zajednica moći doći na zajedništvo, družit se, upoznat Boga kroz taj svakodnevni život, ne samo nedjeljom na 2-3 sata, nego 24 sata dnevno. U kući se održavaju susreti za skupine u dobi od 7 do 17 godina, a otvoreni su za djecu različitih kršćanskih denominacija. Uz proučavanje Biblije i učenje engleskog, važan dio boravka u kampu zauzimaju sportske aktivnosti. Želimo povezati nekako njihov svakodnevni život sa biblijskim istinama i smatramo da je sport jedan dobar most kroz koji možemo prenijeti neke biblijske istine, neke koncepte možda koje se mogu jednostavnije razumjeti, recimo u streličarstvu, kao gađanje u jednu metu s jednim fokusom, s nečim što ima svoj cilj, ili recimo u penjanju, gdje dosta toga ovisi o povjerenju u osobu koja te osigurava i onda možemo razgovarati o vjeri, o tome kako se pouzdat i sl. Sport je poticajna aktivnost, druženje, upoznavanje s prirodom i samim sobom, a u ponudi su penjanje na stijene, kanuing, streličarstvo, odbojka, brdski biciklizam i slični vanjski sportovi. Prvi ovogodišnji kamp bio je namijenjen djeci misionara koji djeluju u ovoj regiji. Well, the theme of the camp is extreme answers. Tema ovog kampa je ekstremni odgovori, tako da se svaki dan bavimo teškim temama i pokušavamo pronaći odgovore u Bibliji. Jedna od tema o kojima smo razgovarali su bol i patnja. Što je to loše u svijetu? Zašto patnja i siromaštvo? To su skliska pitanja za tinejdžere. Treba imati ljubavi za svakoga gdje god ideš, upoznavati ljude i pomoći im u onome što njima treba. Bilo da su siromašni ili im treba hrana, prihvatiti ih i voljeti onakve kakvi jesu. Uz bavljenje ozbiljnim temama, sudionicima kampa ipak ostaje i dovoljno vremena za druženje i zabavu. Skupimo se u male grupe i čitamo Bibliju i razgovaramo o tome. Onda imamo sportove i onda poslije ručka imamo veliko vrijeme gdje imamo samo druženje i znači slobodno vrijeme. A onda pri kraju dana imamo igre. Jako je zabavno, imam puno prijatelja sada. Paket je ludo, zabavno, ima puno igre. Da, super je. Volim program. Mislim da je to uzbuđujuće je, moraš se baš se truditi, nešto raditi, pogotovo sportovi. Rad ovih kampova većinom ovisi o pomoći volontera kojima Društvo prijatelja Biblije tijekom godine organizira i posebne edukacije, a uključiti se mogu svi zainteresirani koji svoje slobodno vrijeme i znanje žele podijeliti s mlađim generacijama. Dragi gledatelji, hvala vam što ste i danas bili s nama. Do idućeg druženja, srdačan pozdrav!